Hvala vam potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Poštovani potpredsjedniče Vlade sa suradnicima, zastupnice i zastupnici. Na početku ovog izlaganja želim još jednom izraziti svoje suosjećanje sa svima onima koji su stradali u zagrebačkom i petrinjskom potresu, svima onima koji su izgubili svoje najmilije i svima onima koji su ostali bez domova. Obnova je sasvim sigurno za sve nas koji živimo u Sisačko-moslavačkoj županiji jedno bolno pitanje, a posebice za naše građane čiji su domovi stradali u potresu prije 2 godine i još uvijek nisu obnovljeni. Nekonstrukcijska obnova ide solidnom dinamikom od samog početka i do sada je obnovljeno gotovo 4200 objekata. No, konstrukcijska obnova ozbiljno zapinje i s njom ne možemo biti zadovoljni. Vlada je poduzimala interventne mjere i u više navrata osigurala je financijsku pomoć za hranu, troškove grijanja, električne energije, prijevoza za stanovnike Banovine, te potaknula i pokrenula izgradnju 20 višestambenih zgrada na potresom stradalom području, koje bi trebale biti gotove do sredine ove godine, no sve dok ima naših sugrađana koji i dalje žive u kontejnerima, ne možemo biti zadovoljni. Premda su za obnovu, konstrukcijsku obnovu, gotovo 600 kuća ugovori potpisani prije više od godinu dana, one još uvijek nisu gotove, pa se otvara pitanje drže li se izvođači rokova i zašto građevinske tvrtke nisu zainteresirane za natječaje koji se odnose na obnovu, te jesu li procedure javne nabave koje se provode prekomplicirane. Iz svega navedenog jasno je da nam je potreban radikalan zaokret u pristupu obnovi i u potresu stradalih objekata i da obnova mora biti prioritet svih prioriteta. U tom smislu pozdravljam aktivnosti koje su najavljene i mjere koje su predložene novim zakonom o obnovi, a kojima je cilj smanjiti administrativne zahtjeve i pojednostaviti procedure te skratiti korake obnovi, ali i ponuditi paletu od 11 mjera stambenog zbrinjavanja, u čijem fokusu je nekako najviše model samoobnove, za što će se cjelokupni iznos korisnicima isplaćivati unaprijed, no ja bih rekla da ne treba podcijeniti niti druge modele predložene ovim zakonom. Novina je naime i stambeno zbrinjavanje pogođenih osoba potresom davanjem u vlasništvo kuće ili stana umjesto obnove ili izgradnje zamjenske obiteljske kuće na području županije gdje žive, kao i mogućnost najma koju će država financijski pokriti dok se njihov objekt ne obnovi, što je dobro rješenje koje zagovaram od samog početka, jer takvih praznih objekata u Sisačko-moslavačkoj županiji ima jako puno. Svjesna sam da nisu ti svi objekti pogodni za stanovanje, no oni koji uz minimalne zahvate mogu ispuniti tu svrhu trebaju biti stavljeni u funkciju kako bi ljudi imali dostojanstven smještaj i kako bi ostali živjeti u našoj županiji. Ovim zakonom poboljšava se i provedba privremenog stambenog zbrinjavanja dobavom montažnih energetskih kuća, ubrzava se obnova komunalne infrastrukture, što nam je također važno, i proširuje se krug korisnika koji imaju pravo na obnovu. Naglasila bih također da je važno voditi računa, kad god je to moguće, da se u svim ovim postupcima uključe domaće tvrtke i domaći obrtnici, jer na taj način čuvamo i radna mjesta. Jasno mi je također da i sva pitanja koja nas muče ne možemo riješiti isključivo ovim zakonom, ali moramo zajednički tražiti rješenja da otklonimo potencijalne opasnosti, primjerice od objekata koji su stradali u potresu, čiji vlasnici ne žive ovdje i ne brinu o svojoj imovini. Drugi problem na koji želim skrenuti pažnju je pitanje obnove proizvodnih pogona s kojima se gospodarstvenici i obrtnici sada bore sami. Mi ih moramo podržati kroz programe koje imamo na raspolaganju, posebice kroz program revitalizacije. Na kraju bih željela zahvaliti svim donatorima koji su pomagali i još uvijek pomažu našim sugrađanima, a posebno Caritasu Sisačke biskupije koji uz financijsku i materijalnu pomoć ove protekle 2 godine je osigurao i 29 montažnih kuća te je osigurao domove za 350 obitelji, pomagao im u obnovi, u sanaciji njihovih kuća i
pruža im i dalje financijsku i materijalnu pomoć. Hvala svima koji su na bilo koji način pomogli stradalima u potresu.